Nakon više mjesečnih probi, baletni ansambl spreman je za izvedbu obiteljske predstave Ivica i Marica, u kojoj će jednako uživati i odrasli i djeca. Ja sam definitivno htjela na repertoar baleta, riječkog baleta, staviti predstavu koja poziva sve generacije. Znači, htjela sam postaviti jednu obiteljsku priču, obiteljsku bajku. Razmišljajući koja bi to bajka mogla biti, došli smo na sve moguće Disneyjeve priče, a nijedna od njih mi nije bila dovoljno suptilna i dovoljno moralno važna i teška da bi je balet Rijeka trebao uprizoriti. Osim Ivice i Marice. Koja mislim da jako lijepo propitkuje moralnost starih, mlađih i jako lijepo prijanja i paše u naše današnje vrijeme siromaštva. Koreografiju za Ivicu i Maricu potpisuje Gina Peterson, američka koreografkinja koja je ovo prvi projekt ne samo za riječki baletni ansambl, već prvi projekt u Europi. Odlučila sam kojim putem bi trebao ići ovaj balet, tako da sam se za početak zapitala neka životna pitanja, kao na primjer kako ljudi reagiraju na siromaštvo i život u siromaštvu, kako se to mijenja i utječe na naše životne odluke. Bavila sam se puno i obiteljskim kontekstom unutar tog siromaštva. Razmišljajući o priči, ne možemo se ne zapitati kako se dogodi da jedna majka dođe do odluke da ostavi svoju djecu u šumi. I još uz to na takvo nešto nagovori oca, kako se obitelj odluči na takvo što. I tako je koreografkinja krenula putem psihološkog seciranja likova. Trudila sam se ostati vjerna originalnoj priči, a s druge strane pozabaviti se umovima likova. Tako da u baletu postoji više Ivica i Marica, više majki, više očeva, koji su pomogli stvoriti magiju u toj cijeloj priči. Radi se o četvrtoj premijeri riječkog baletnog ansambla od kako ga je preuzela Maša Kolar. Počeli smo sa Macbethom, koja je bila moja kreacija za baletni ansambl, ali mi je jako zanimljivo vidjeti kako drugi koreografi vide i istražuju snage baletnog ansambla i pokušaju to iskoristiti na svoj način. Do sad, u posljednjih nekoliko godina, najozbiljnija obnova baletnog ansambla. U baletnom ansamblu od ove sezone imamo petero ili šestero novih plesača. Dakle, u grad Rijeku došlo je nekoliko izvanrednih plesača, što baletnog, što suvremenijeg izričaja iz nekoliko zemalja u Europi. Nekima od njih pripale su i glavne uloge u ovoj predstavi. U ulozi Ivice i Marice tako su se našli mladi plesači, Talijan Michele Pastorini i Španjolka Maria del Mar Hernandez. Bio je to zaista jak proces stvaranja priče sa vrlo izraženim emocijama, barem za mene. Mislim da ovo nikad nisam rekla ni Gini, ali kao mala imala sam jednu knjigu o Ivici i Marici, jedna od onih knjiga ili slikovnica, iz koje likovi iskaču. I to mi je zapravo bila jedna od dražih knjiga kad sam bila mala. I čini mi se da zaista razumijem svoj lik. I nisam sigurna je li lik koji je Gina htjela stvoriti toliko sličan meni samoj, ili smo takav lik Marice stvorile zajedničkim snagama. Ali u svakom slučaju mogu se poistovjetiti sa svojim likom. Gina nam je dala priliku da stavimo sebe u tu ulogu koju imamo. U tom smislu u predstavi nemamo samo Ivicu, već Michelea koji se suočava sa Ivicom. To je bilo meni osobno jako zanimljivo i važno. Nije bilo lako jer se moraš suočiti sa nekim osjećajima, a svaki iskren proces suočavanja s emocijama nikada nije lagan. Suočiti se s majkom koja te ostavlja i sa ocem koji u toj situaciji staje iza majke i ostavljate u šumi nije lako. Staviti sebe u tu poziciju uzima mnogo energije. Jedna od uloga pripala je Marti Kanazir, koja se nakon nekog vremena izbivanja ipak vratila u svoje matično kazalište. Za suradnju sa Ginom kaže da je bila iznimna. Koreografija je neoklasična, prilagođavala se znači, svakakvim stilovima, znači imamo i moderne plesače, pa je ova radila i moderniju koreografiju i naravno za nas cure koji smo u mogućnosti u špicama radila je neoklasiku na špicama, tako da onako zanimljivo, simpatično.
Prije početka svake izvedbe baletne predstave Ivica i Marica publiku čeka slatko iznenađenje. Bilo ga je i danas, ispred Radio Rijeke, s ciljem najave skorašnje premijere. U kućici prekrivenoj kolačićima najviše su uživali oni najmlađi. Da, naravno, doći ćemo svi na predstavu. Što ti je najbolje u toj priči? Vjerojatno to kako je vještica prevarila Ivicu i Maricu. Može tvoje ime? Ali se zapravo prevarila sama. Ja sam čitao sam je kad sam bio mali. I svidjela mi se. Najviše se sjećam kad su došli kod kućice. Ja sam mi zamišljao da ima jako puno slatkiša i da imaju unutra puno. Baletna izvedba zamišljena je kao platforma za razgovor djece i odraslih na temu siromaštva, snalaženja i odrastanja. Plesač koji tumači Ivicu suočio se sa svim njegovim emocijama i prolazio je sve što je on prošao. To je priča uz koju sam odrastao, kao i moj otac i mnogi drugi ljudi. Nevjerojatno je kako bez obzira na vrijeme priča je uvijek aktualna. Ja sam to uzeo kao osobno iskustvo. Majka i otac te ostave na ulici, to nije lako, a može se poistovjetiti sa stvarnim životom. Takve stvari se nažalost događaju i u 2018. godini. Plesačici koja tumači lik Marice, najdraža slikovnica još kao maloj djevojčici bila je upravo Ivica i Marica. Ja sam jako mlada djevojčica koja je jako samostalna, ali zbog situacije u kojoj su se našli Ivica i Marica, počinjem razumijevati da mogu pomoći bratu i prestati biti osoba koja je sama za sebe. Mogu sazrijeti u svojoj individualnosti, ali u isto vrijeme biti okružena ljudima koji me vole i koji su mi pomogli da sazrijem u tom smjeru. Kako izgleda baletni svijet Ivice i Marice, gledatelji će moći vidjeti na premijeri u petak, 26. siječnja, s početkom u 19.30 sati.